nacionalnost? Njemačka. I 2018. godine u Njemačkoj izgleda ovako da ima dosta posla. Ima stalno, ima posla, ima dosta ljudi koji se traže. Ali pitanje je, hoćeš li ti to raditi? U poslovima kao čistačice, kao konobar, kao u kuhinji nešto pomagati, ono kišnjeljfa, pomoćnik u kuhinji. Na bauštijeli negdje, tamo vamo. Tu ima posla, ali ima i dosta ljudi koji dolazi vam. Iz svih zemalja, ne samo iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, nego iz svih zemalja dolaze, iz Španije, iz Italije, iz Sirije, vidite eto na vijestima kako izgleda situacija, Sirije, Afrike, dolaze ljudi vamo, ljudi iz Sirije, Afrike, oni imaju isto jednu prednost, zato što eto dolaze iz zemalja gdje je rat, iako su prošli 3-4 zemlje gdje nije bio rat, ali nema to veze sada. Uglavnom, oni dobivaju ovdje relativno brzo i stan od države i država pomaže da dobiju i posao i tako dalje, i zato to njima brže, oni brže dobiju taj posao nego što ćeš možda ti dobiti. I ljudi sebi zamišljaju da mogu doći vam u Njemačku i odmah ima posao. I odmah posao na neodređeno vrijeme i dobre pare i tako dalje, ali nije tako. Eto, to je realnost da nije to tako kako možda ti misliš. Moraš realno gledati na to, moraš biti optimističan, normalno, ali moraš i realno malo na tu situaciju gledati. Imaš ti mogućnosti, ali... I tu sam stalno govorio u svojim videovima, klipovima ovdje zadnje 3 godine. Trebaš pričati njemački, barem eto toliko da se možeš malo sporazumjeti, i onda svaki dan učiti taj jezik. Ima dosta ljudi ovdje, 4-5 godina ovdje, ne znaju skoro nikako njemački. I to je fatalno. Ako ti hoćeš biti u Njemačkoj jednoj situaciji, na jednoj liniji, da možeš preživjeti godinama, okej, onda ne trebaš naučiti njemački, ako možeš samo preživjeti. Ako imaš želju da ne samo preživljavaš, nego da ti prihod raste, da imaš više para, da imaš više slobode, da imaš više mogućnosti, onda je jezik ključ. Jezik je ključ za sve što ti hoćeš uspjeti u Njemačku. Zato uči jezik svaki dan, najbitnije je taj jezik, najbitnije. Nema veze kvalifikacija tamo, vamo, nostrifikacija, diplome, okej, to je jedan dio, ali ako ti sjediš u job intervju na poslu i dođeš tamo šefu i hoćeš se predstaviti, ako to nema, ako nemate nekako, ako se ne možete sporazumjeti, ako nemate osjećaj, ako šef, recimo ovako, ako šef nema osjećaj da hoće s tobom još jednom sjest, popit kafu, pričati o životu i tako dalje, onda je teško dobiti taj posao. Ako šef vidi, s ovim se može malo i popričati, malo i pošaliti, on je dobra osoba, ima dobar karakter, onda je sigurnije da ćeš dobiti posao, ne samo tu, nego i na drugim mjestima, zato što je karakter na prvom mjestu. Znači, ako imaš fantaziju da će neko tebi nabaviti posao, da će tebi nešto pokloniti, da će tebi, za tebe, ići vani tražiti, onda ti sve pripremljeno dati, onda zaboravim. Trudi se sam. Ja sam imao tu situaciju, eto, da vam ispričam tu priču još kratko. Čovjek hoće posao, vozač kamiona, i tad sam još organizirao poslove, to više ne radim, samo da to znate. I ja sam taj kod poslodavca kamion pripremio već za njega termin, on je samo trebao doći taj dan, voziti i onda bi
sigurno imao posao sljedeći dan, koliko je ono bilo, 3000 eura bruto ili tako nešto, mislim, dobre pare. I čovjek nije došao, nije se ni javio da neće doći, kamion u ne stoji, čekaju na njega i ne znam šta je očekivao čovjek. Uglavnom na kasnije se javio kod me, kaže ne može, nešto mu se desilo pa neće moći doći taj dan. Ja sam rekao da ne trebaš nikad više dolaziti, ni ovaj dan, ni nekud nikada. I stvar riješi. Ali ne znam šta je očekivao, da ga ja još povezem s autom do tamo, zato što je malo komplikovano bilo do tog poslodavca doći sat i po dva sa tramvajom, ali onda se informiraj se, nađi neko rješenje, a to nije našo, eto. Znači, ako ti imaš fantaziju, će to neko za tebe sve srediti i da ćeš ti samo doći raditi, onda zaboravi. Tako nije, tako neće nikad biti. Znači, ti dođi vamo, ne moraš ni pripremati u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Srbiji, gdje si god. Dođi eto vamo, ali onda idi sam, od poslodavca do poslodavca, ili ako imaš nekog rođaka, onda ga pitaj, eto ima li možda nešto, ali opet ti moraš otići tamo i pokazati se, taj dan odraditi. Okej? Okay. Eto, to je to. Želim ti lijep dan, čujemo se, vidimo se uskoro i ćao.